Dobar dan, dragi gledatelji. Pred vama su informativne minute u programu Osječke televizije. Evo što donosimo u dnevniku. 600.000 kuna za studiranje 20 zaposlenika Zavoda za hitnu medicinu Osječko-baranjske županije od jeseni kreću na studij sestrinstva. Belišće u sklopu projekta vrijednog 17 milijuna kuna kraj kajak kluba uz rijeku Dravu dobiva hostel s 24 ležaja. Loša godina za slavonske pčelare, ostali bez meda od bagrema i lipe, kilogram poskupljuje za oko 5 kuna. 20 zaposlenika Zavoda za hitnu medicinu Osječko-baranjske županije od ove će jeseni ujedno postati i studenti Fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo u Osijeku. Trogodišnji prvostupnički studij sestrinstva pohađat će potpuno besplatno i to zahvaljujući stipendijama koje će dijelom pokriti sam zavod, a dijelom fakultet i Osječko-baranjska županija. Formalizirano je to ovog prije podneva potpisom ugovora u prostorijama županijske uprave. Danas su to još zaposlenici srednje stručne spreme Zavoda za hitnu medicinu Osječko-baranjske županije, no za 3 godine trebali bi imati diplomu u rukama kao dokaz titule prvostupnika sestrinstva. Studiranje uz rad omogućili su im svojim stipendiranjem sam Zavod, Fakultet za dentalnu medicinu i zdravstvo iz Osijeka te županija Osječko-baranjska. Imali smo potrebu u stvari povećati kompetencije naših ljudi, omogućiti im školovanje i obzirom na to u strukturi financiranja za 20 polaznika prvostupnika sestrinstva, za 5 polaznika je osigurala Osječko-baranjska županija sredstva, to je po polazniku je negdje oko 10.000 kuna godišnje, za 5 polaznika je osigurao Fakultet za dentalnu medicinu i zdravstvo i za 10 polaznika je osigurao sredstva Zavod za hitnu medicinu Osječko-baranjske županije. Ukupno 600.000 kuna za trogodišnji studij 20 zaposlenika zavoda. Od stjecanja stručne spreme prvostupnika sestrinstva koristi će imati kako oni sami, tako i njihov poslodavac, te oni zbog kojih su tu. Građani. U vremenima egzodusa jako velikog broja zdravstvenih djelatnika i općenito jednog nedostatka na tržištu zdravstvenih djelatnika, mi na sreću tih problema nemamo, ali evo htjeli smo preduhitriti da se to danas sutra ne bi dogodilo i zavodu i htjeli smo prepoznati na taj način što smo ljudima omogućili školovanje, što je za njih i financijski jako dobro i povećanjem njihovih kompetencija u stvari smo stavili u fokus naše pacijente kojima će na taj način biti osigurana puno bolja zdravstvena zaštita. Zaposlena u zavodu od 2005. godine. Raditi u zavodu je izazov, ali lijepo s obzirom da smo jako dobar kolektiv. Trajno se usavršavamo i educiramo se u svome poslu. Hvala svima na ovom projektu koji su nam omogućili ovo studiranje uz posao. Znači, naravno, to je jako puno nama znači koji radimo, jer treba se to izorganizirati noćne, dnevne, svakakve. Tako da hvala svima, hvala našoj ravnateljici, hvala županu, hvala fakultetu, dekanu Vrčevu. I eto, nadamo se da ćemo opravdati to sve, da ćemo pružiti što bolju skrb našim pacijentima. S trogodišnjim studijem sestrinstva započinju već ove jeseni na Fakultetu za dentalnu medicinu i zdravstvo u Osijeku, koji se i sam uključio u projekt stipendiranjem 5 budućih studenata. I veseli nas da zapravo u našoj županiji više nećemo imati ni jednog zdravstvenog radnika u području sestrinstva koji nije prvostupnik, sveučilišni prvostupnik sestrinstva. I ono što treba naglasiti zapravo da smo mi u Osijeku i pokrenuli prve sveučilišne preddiplomske i diplomske studije sestrinstva, da smo doktorski studij prve sestre koje su doktorirale, doktori znanosti su iz Osijeka. Sa 150.000 kuna u priču se uključila i županija Osječko-baranjska. To je to, to nam treba. Želimo li podići bilo koju razinu društva i učiniti ju boljom, moramo ulagati u ljude. Evo, Fakultet za zdravstvo i dentalnu medicinu i Zavod za hitnu medicinu i Osječko-baranjska županija dokazuju to na najbolji mogući način. To su najbolje potrošeni novci ili su potrošeni u znanje, školovanje i u dobre ljude.
Radno je u gradu Belišću, točnije kod Belišćanskog mosta kraj kajak kluba. U fazi je naime izgradnja centra za posjetitelje i hostela u sklopu 17 milijuna kuna vrijednog projekta Zelene staze Drave i Dunava. Naglasak je projekta na prirodnoj baštini, ali i na turističkoj ponudi, te prikazivanju Belišća kao sportskog i kulturnog grada. Uz predivnu netaknutu prirodu oko lijepe Belišćanski most i uz velike krošnje drveća smjestit će se centar za posjetitelje ili ti hostel. Projekt je to vrijedan oko 17 milijuna kuna, a koji će proširiti smještajne kapacitete kojih već sada nedostaje u gradu Belišću. Nadamo se stvarno da ćemo njime započeti širenje te cijele priče o smještajima na području grada Belišća kako bismo onda turističku ponudu mogli obogatiti da bismo mogli povećati njezinu kvalitetu, jer ako nemamo smještaj ne možemo očekivati da će neki ozbiljniji broj turista i boraviti ovdje na području grada Belišća. Uz male ponuđače, odnosno smještaj u obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, ovo će doista biti sad jedan dodatni, ja bih rekla, poticaj za razvoj turizma. Hostel se gradi kraj kajak kluba Belišća koji je također poveznica za njegovu budućnost. Mi se nadamo da ćemo barem onaj dio koji se tiče posjetitelja koji su ovdje u prolazu recimo biciklima ili mladih koji će biti zainteresirani doći ovdje učiti veslanje u školi veslanja koju planiramo organizirati također kroz ovaj projekt. Riječ je o projektu Zelene staze Dunava i Drave gdje je naglasak na prirodnoj baštini i očuvanju Drave koju će uskoro s prozora hostela moći vidjeti i posjetitelji. Ukupno imamo 24 kreveta za one koji će boraviti u hostelu. Mi smo to koncipirali kao smještaj za grupe koje će dolaziti, za mlade, za djecu, školsku djecu, tako da je tako i koncept, znači 24 plus dvije sobe za voditelje, ali važno je reći da će tu biti i mala kuhinja koja će biti na raspolaganju i posebno dvorana opremljena multimedijom. I nije cilj da samo Belišće od ovoga ima koristi. Ako na to nadovežemo i ono što nude naši susjedni gradovi i općine, ako spomenemo samo dvorac u Miholjcu, pa onda i posebno dvorac u Valpovu, znači sve to uklapamo u jednu priču Slavonije i Baranje i onda ovaj most koji nas povezuje s Baranjom kada razmišljamo o vinskom turizmu, znači sve je to evo jedna posebna priča koju bi onda mi mogli ponuditi posjetiteljima i turistima. A kako bi iskoristili Dravu, šume i sve ljepote prirode, dodatno uređuju i stazu od početka Belišćanskog mosta pa sve uz Dravu do odmorišta u Bistrincima. Ona će biti edukativno-ekološke naravi. Staze koje su već utabane, da kažemo, će biti uređene, bit će postavljena odmorišta, razgledišta, vidikovci, bit će postavljene table koje će govoriti o tome što sve se može vidjeti u toj našoj šumi, što se sve može vidjeti u Dravi na ovom prostoru i znači ona će, njezin kraj će biti na odmorištu Drava, a tamo će biti dodatni sadržaj uređeni kao što su sjenice, klupe, bit će uređen parkirni prostor za automobile. Grad Belišće nastavlja graditi svoju turističku ponudu i dodatno širiti sadržaje za sve zahtjevnije posjetitelje i to iskorištavanjem prirodnih mjesta za odmor poput Drave koja pruža bezbroj mogućnosti. Preobilne proljetne kiše i općenito neuobičajene ovogodišnje klimatske promjene prouzročile su znatne probleme za više od 700 pčelara s područja Osječko-baranjske županije, koji trenutačno posjeduju između 30 i 35 tisuća košnica. Ove će se godine posebno osjetiti nestašica meda od bagrema i lipe, što će, kažu pčelarski stručnjaci, neminovno uzrokovati da dosadašnja cijena kilograma ovakvog domaćeg meda s oko 40 naraste na 45 kuna. Na dugogodišnji problem nelojalne konkurencije u vidu nekontroliranog uvoza nekvalitetnog meda, koje u vrlo težak položaj dovele domaće pčelare koji proizvode ekološki med, ove su se godine nadovezale izuzetno nepovoljne klimatske prilike. Preobilne kiše gotovo su uništile početak pčelarske sezone koja po tradiciji pripada uljanoj repici i bagremu. Lijepo je počela godina, uljana repica je bila dosta izdašna, dosta dobra, a nakon toga su počele velike promjene vremena zahlađenja kiše, tako da bagrema nije bilo skoro pa ništa, ljudi su, mi to obično kažemo, otimali nešto, neke količine, to su bile simbolične količine koje su ljudi izvrcali da bi mogli ponuditi svojim
potrošačima i kupcima. Nadalje, Amorfa, Lipa, sve je zakazalo baš ovo, kako smo rekli, zbog loših vremenskih prilika, što su vremenske prilike bile lošije, to je bio i lošiji unos i lošije su zajednice se ponašale. Pčelari su se ponadali kako će u nastavku ljeta imati bolje prinose meda od suncokreta i drugih biljnih vrsta. Poslije onih kišnih perioda, kišnih dana, suša, odnosno prevelike temperature isto utjecale na dio prinosa što se tiče pčelarstva. Tako da su pčelari isto odlazili na određene paše, kestena, lipe, koje isto u principu nisu bile nekakve kao što su nekad bile, nisu dale neke veće količine da bi se pčelari mogli pohvaliti da imaju sa čime ove godine ponuditi proizvode na tržištu. Stojanović ističe kako će loši početak pčelarske sezone kao neminovnu posljedicu imati povećanje cijene kilograma domaćeg meda. Već sada pčelari u kontaktu s njima govore da će podići cijenu za nekih možda 10%, zato što meda ove godine zaista nema. Domaćeg pravog meda, kvalitetnog, je sve manje, nema ga i pčelari su već digli nekih, kažem, 10% cijenu meda. Problem će to jednostavno se reflektirati i na našu nacionalnu staklenku, gdje će pčelari, znači, ove godine kupiti puno manje staklenki, jer zapravo nemaju što stavljati u nacionalnu staklenku. Ili će s druge strane ono malo što kupe, to će biti samo potvrda da je to kvalitetan domaći med u nacionalnoj staklenci sa oznakom izvornosti hrvatskog proizvoda. Evo. Koliko su sad to cijene otprilike na tržištu u maloprodajne? Pa mislim da je sad negdje, pčelari su digli to u prosjeku 5 kuna. Znači ako je med bio 40, određena vrsta sad je 45. I mislim da to je beznačajna cijena u odnosu na ono koliko su uspjeli sakupiti meda, jer kažem, nijedan pčelar, koliko su mi rekli ovi ozbiljniji koji idu na tržnicu, koji imaju svoje štandove, ne vjeruju da će uopće do zime imati, možda čak i za nove godine, bilo kakvu količinu meda. Josip Bazina iz Antunovca desetljećima se već bavi pčelarenjem i unatoč godinama nikako ne odustaje. Dogurao sam ja do jedno 130 sam imao. I sad su godine idu, sin odšao u Austriju, nema ko, i ja sve manje, evo sad sam došao na 30. Ali imao sam proljeto 17, ono sam prodao i eto opet sam nagurao na 30. Kako ste zadovoljni sa ovom godinom, dosta suša, pa puno previše kiše? Pa nema kiše, aj repca je bila solidna za tih 17 zajednica. Pušiša se vodna zajednica ove kanale, siju te hibride, to slabo medije, nekad to medlo, da mogo si dva puta jednom vada vrtaš, svaki 8 dana ili 7. A sad to nema. Udar je u te bagrem lijepo rodio, svino, sve ono se okišalo. Vjetar, repica sam dobio oko 300 kila, bagrama 120. Ajde, mislim da će suncokret biti bolji, ali neće biti bolji od repice, svejedno. Čika Josipa posebno brine nelojalna konkurencija, a to je što se po trgovačkim lancima skupo prodaju razni uvozni surogati od meda koji su kvalitetom daleko ispod njegovog domaćeg meda. Tamo neki palčić repica, 50 i nešto kuna. A ja moju prodajem za 40 i ono mu puno. A ovaj tamo 50 i nešto. E šta ja znam, jer to karticom plaćaju pa onda jeftinije ili nije. Znači što prodam, kod kuće prodam. Pčelarska zajednica Osječko-baranjskoj županiji trenutno broji 7 strukovnih udruga s ukupno oko 700 članova i njihovih 30.000 košnica. Proni centar za socijalno podučavanje predstavio je završne rezultate projekta Pokretne slike umjetnosti i kulture. Riječ je o projektu koji obuhvaća mlade u dobi od 15 do 25 godina s područja Osijeka, Vukovara, Zmajevca i Darde. Cilj je bio kroz kulturne i umjetničke aktivnosti mladih potaknuti razvoj njihovih vještina i raditi na njihovom umrežavanju u lokalnoj zajednici. Uključivanje mladih u razne kulturno-društvene aktivnosti i spoznavanje vlastitih ambicija i afiniteta neki su od ciljeva Proni centra kroz njihov projekt Pokretne slike umjetnosti i kulture. Iako je mjesta bilo za 80 mladih ljudi, oni su ih primili 119 s područja Osijeka, Vukovara, Zmajevca i Darde, koji pripadaju različitim socijalnim kategorijama. Pa smo tako negdje upravo stavili naglasak na mlade koji su u programima socijalne skrbi, na mlade koji su nezaposleni i na mlade koji su pripadnici nacionalnih manjina. Tako da smo osim mađarske nacionalne manjine imali i druge, od romske, imali smo srpsku nacionalnu manjinu, dakle imali smo nekoliko različitih Albanaca je bilo, da, Makedonka jedna, tako da smo imali onako mladih ljudi iz različitih statusa.
Ljudi su to kojima kultura nije bila primarna stvar ili im nije bila raspoloživa iz različitih razloga, pa je kultura došla njima i to kroz ovaj projekt. Bavili smo se primarno sa tri kreativna ciklusa, gdje smo provodili radionice multimedije. Mladi su se tu bavili fotografijom, videom, ali i s puno nekih malih mini projektića koje su odradili vezano uz multimedijalne alate. S druge pak strane, bavili smo se primijenjenim dizajnom i isto tako bavili smo se plesno-scenskim aktivnostima, odnosno stvarali su koreografije vezane za ples i scenu. Od planiranih 120 radionica odrađeno je 127, što je pokazatelj zainteresiranosti, a Proni centar želi nastaviti takvu formu kako bi oni i dalje razvijali vještine. Svoje uratke ti mladi ljudi pokazali su kroz nekoliko javnih predstavljanja unutar 18 mjeseci projekta. Izradili smo negdje oko 100 fotografija koje smo postavili, njihovih fotografija koje smo postavili kao izložbu. Imali smo izložbu maski, imali smo izložbu suvenira koje su mladi ljudi radili, ukrasnih predmeta od drveta, ukrasnih predmeta od slame i isto tako plesne koreografije koje su kroz projekt napravili. Kroz projekt nastala je i skupina promjenotvoraca kojima je cilj kreirati dobre sadržaje i plasirati ih u javnosti kao pozitivna priča. A to je da istražuju priče različitih mladih ljudi koji su možda nekad bili u nepovoljnom položaju kao i puno njih u projektu, ali su uspjeli napraviti iskorak ili promjenu u životu. Takve priče želimo da idu u javnost, da idu prema drugim mladim ljudima. Sudionici su ujedno kroz konzultacije shvatili da imaju ekstra vještine i znanja kojih nisu bili niti svjesni, a promijenio im se i stav o učenju. Svi su na kraju cijele priče zaključili da ne vole učiti na način i formu kako oni prepoznaju učenje, a to je da se na pamet uči, nego da kroz ove neformalne metode stječu znanja i vještine koje su stvarno upotrebljive i njima vladaju. Pozitivne promjene i rad na sebi želje su svih koji su u projektu sudjelovali. I da ćemo mi zapravo neovisno o završetku projekta ostati u kontaktu s njima i nastavljati raditi, odgovarati na njihova pitanja, pomoći im, pa jednog dana valjda nešto naučiti i od njih na kraju krajeva, jer kaže se da je to zapravo i cilj da nekakvi učenici nadiđu učitelje. Mlade vatrogaskinje DVD-a Nuštar među najboljim su ekipama u svijetu, a službeno su to potvrdile i na međunarodnom natjecanju vatrogasne mladeži u Švicarskoj. Za njihov velik uspjeh stigla je čestitka i od Vukovarsko-srijemskog župana Bože Galića, kojim se zahvalio što su boje Vukovarsko-srijemske županije predstavile na najbolji mogući način. Lucija i Ana u samom su svjetskom vrhu vatrogastva, a svoju vještinu i znanje potvrdile su i na međunarodnom natjecanju vatrogasne mladeži u Švicarskoj, gdje su osvojile visoko treće mjesto. Radimo kondiciju, radimo vježbu i da usavršimo to i tako da bi imali šta pokazati na natjecanjima. Jako mi se sviđa, zapravo prijateljica mi je predložila da dođem u DVD i ja sam došla. Ekipa nam je stvarno super, odlično se zabavljamo, trenici znaju biti naporni, ali se isplate. Curama je priređen i svečani doček u njihovom Nuštru, gdje su im svi željeli čestitati i proslaviti njihov rezultat. No uspjeh nije došao preko noći, cure su se za njega puno trudile. Naše djevojke su aktualne prvakinje Hrvatske i kao takve su stekle pravo sudjelovanja na vatrogasnoj olimpijadi u Švicarskoj. Tamo je bilo ekipe iz 23 države. Djevojke su ostvarile odličan plasman, odnosno treće mjesto u ukupnom poretku, što je povijesni rezultat i za hrvatsko vatrogastvo i za Vukovarsko-srijemsku županiju. Uspjeh mladih nuštarskih vatrogaskinja prepoznala i Vukovarsko-srijemska županija, a u Palači Srijem Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić uručio im je i priznanje. Volim što u našoj županiji se vatrogastvo tako dobro razvija, jer to je stvarno društvo koje su spremno uvijek pomoći, uvijek su spremna aktivno i učiniti sve i opremu koju nabavljaju stvarno su na jednom visokom nivou. A evo posebno veseli ove djevojke koje su pokazale da i djevojke mogu učiniti veliki rezultat, da mogu naučiti, da mogu u ovom području djelovati. I oni su velika promjena za našu županiju i za naš kraj. Posljednjih godina sve se više žena odlučuje i profesionalno baviti vatrogastvom, a možda se upravo neke od ovih mladih dama odluče na taj odgovoran posao. Naš posao je takav da u biti svaka intervencija je za nas rizična. Tu se podrazumijeva to da vatrogasac mora biti psihofizički sposoban za obavljanje tih poslova, a što znači da mora biti odvažan i obučen i dobro opremljen. A normalno da tragedija nezgoda uvijek se dešava. Vukovarsko-srijemski vatrogasci i ove godine pomažu kolegama na Jadranu te tako brinu i za sigurnost brojnih turista na ljetovanju.
Istaknuti mladi članovi plivačkog kluba Osijek Žito pod vodstvom glavnog trenera Mihaela Močkovića nastupili su na završnici plivačkog prvenstva Hrvatske za kadete održanom na plivalištu Svetice u Zagrebu. U Zagrebu je nastupilo ukupno 212 natjecatelja iz 31 kluba, a među njima i 7 plivača Osijek Žita. Na ovom natjecanju Osječani nisu uspjeli osvojiti medalju, ali su svejedno isplivali čak 20 osobnih rekorda, a u ukupnom poretku klub je završio na 12. mjestu u Hrvatskoj. Najbolje plasmane pojedinačno ostvarili su Magdalena Krstić, te posebice Lukas Peterko, koji u svih svojih 5 zagrebačkih utrka popravljao najbolja osobna vremena. Magdalena je bila šesta na 100 metara leptir, dok je Lukas bio sedmi na 100 metara leđino, a svoje osobne rekorde isplivao i na 100 metara slobodno i leptir, te 200 metara leđino i mješovito. Sunčano, a danju i vruće vrijeme zadržat će se diljem Hrvatske i tijekom četvrtka. Osvježenje neće donositi niti vjetar. U unutrašnjosti zemlje slab jugozapadni i zapadni. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima između 16 i 20, a najviše dnevne unutrašnjosti zemlje od 30 do 34 Celzijeva. Bilo bi to sve u današnjem dnevniku. Ugodan nastavak ovog vrućeg poslijepodneva.